Svi spremni? Eto, možemo krenuti. Uvažene dame i gospodo, ovu presicu započet ću sa retoričkim pitanjem. Zamislite da ja kažem za vas sve novinare da vi svi imate lažne diplome. Ukoliko vaše diplome nisu lažne, vi nemate potrebu polemizirati sa mnom, niti bi hodali po svim mogućim medijima i uvjeravali svaki dan drugi od vas da je vaša diploma autentična. Jer je sam slučaj bespredmetan ako su diplome autentične. Međutim, zanimljivo je koliko su suci koji su ovjeravali ovaj sadržaj pametni. Oni ne hodaju po medijima i ne govore mi smo ovjeravali autentični dokument. Jer bi bilo sumnjivo kad bi sad oni počeli jedan za drugim govoriti da, da, autentični su dokumenti. Međutim, oni koji su posvojitelji iz dana u dan obilaze sve moguće medije i uvijek je ista mantra. A mantra je da su dokumenti autentični. Znači, oni imaju potrebu uvjeriti javnost u autentičnost njihovih dokumenata. Međutim, tu autentičnost će dokazivati DORH, odnosno USKOK, jer je ovaj predmet zbog broja osumnjičenika i razmjera zapravo cijele ove afere predan u ruke USKOK-u. I nakon što sam digao kaznenu prijavu protiv osmorke koja je trenutno u Zambiji, tada su se uspaničili u Hrvatskoj mnogi duhovi, a jedan od tih duhova je i onaj Višnje Ljubičić koja me kazneno prijavila. I kad me kazneno prijavila, ja sam odlučio istjerati istinu do kraja i otišao sam, napravio sam onaj čin koji nijedan medij do sad nije napravio, a koji bi zapravo u sekundi mogao demistificirati cijeli ovaj slučaj, otići u ambasadu Demokratske Republike Kongo. I tamo sam postavio pitanje za ovih 8, jesu li njihovi dokumenti autentični. Tada me njihov službenik pogledao i rekao je, kako mislite njih 8? Ono, pa zar ih ima još? Ja kažem, da, pa ono, stotine, to jest preko 100 ljudi, koliko sam ja shvatio, je to uključeno u Hrvatskoj. Kaže on, pa u Kongu već godinama nitko ne može posvajati djecu, mi ne ovjeravamo, pazite ovu misao, nikakve potvrde o posvajanju ili šta god, već to nije, veli on, moguće. I ja kad sam to čuo od njega, tada sam ja shvatio, odnosno došao do zaključka, da mi ovdje nemamo sumnju u autentičnost dokumenata osmorke koju sam ja kazneno prijavio DORH-u, da su, zbog sumnje da su predali na sudove krivotvorenu dokumentaciju o posvajanju, već ovaj slučaj zapravo otvara pitanje svih posvojenja iz DR Konga koja su u Hrvatskoj napravljena. I iz tog razloga sam podnio danas DORH-u jednu kaznenu prijavu koja je općenita, odnosno protiv svih državljana RH koji su posvojili djecu iz DR Konga u zagradi nepoznatih počinitelja, jer je od tamo već godinama zabranjeno posvajanje djece. I sad pazite ovo, smatram da su ti dokumenti krivotvoreni jer DR Kongo ne dopušta stranim državljanima posvajanje iz njihove države. Pa bi nejasno na osnovu čega bi mogli u stranoj državi dobiti suglasnost za posvajanje djece, čak i kad bi to bilo moguće. I zbog svega navedeno, opravdano sumnjam da su počinili sva bitna obilježja kaznenog djela krivotvorenja službene isprave iz članka 279 Kaznenog zakona. Inače, pozivam ovom prilikom te posvojitelje, u trenutku kad dođe istraga do njih, pozivam ih da ne pristanu biti žrtve, naivne, kao ovi koji su trenutno u Zambiji, i da zapravo se nagode sa USKOK-om i dobiju status svjedoka pokajnika i onda neka opišu detaljno kako je cijeli taj lanac išao, kome se davao novac, kako je novac, kojim putem je novac išao, kako je cijela šema bila zapravo organizirana. Druga kaznena prijava je također općenita. Ona je protiv svih sudaca u Republici Hrvatskoj koji su ovjeravali, potvrđivali posvojenja iz DR Konga zbog sumnje da su počinili kaznena djela ovjere neistinitog sadržaja, to je članak 281, i zlouporabe položaja i ovlasti članak 291 Kaznenog zakona. Smatram, to sam naveo u svojoj kaznenoj prijavi, da su počinili ta kaznena djela jer je iz DR Konga već godinama zabranjeno
posvajanje djece. I stoga predlažem da Državno odvjetništvo hitno poduzme sve zakonom predviđene radnje i protiv osumnjičenika pred nadležnim sudom hitno pokrene kazneni postupak kako bi osumnjičenici u slučaju dokazane krivnje bili kažnjeni po zakonu i razriješeni s dužnosti, a dokumenti RH izdani na osnovu krivotvorenih dokumenata o posvajanju iz DR Konga bili poništeni. E sada, dolazimo do famoznog slučaja Noe Kraljevića. Ta osoba je napravila dokumentarni film o svojoj tranziciji iz žene u muškarca. To je opće poznato. Znači, ta osoba ne skriva taj podatak. A zna se da je iz DR Konga, odnosno u DR Kongu, čak i kad bi to bilo moguće posvajanje stranim državljanima, zna se da je tamo transrodnim osobama nemoguće posvojiti djecu. Sad vi imate dva detalja. Imate kazneni postupak koji je u tijeku. Vi ste činjenica jest da se njih, da su optuženi za trgovinu djecom. Koliko mi je poznato, bili su optuženi i za krivotvorenje isprava o posvajanju. I kao osoba koja ima saznanje o relevantnom kaznenom postupku, ja sam odlučio ta saznanja podijeliti sa zambijskim pravosuđem. Jesu li oni krivi ili ne? Pazite, možda su svi ti dokumenti iz Konga autentični. Možda. Ali iz razgovora kojeg sam ja imao sa dužnosnikom ambasade u DR Kongu, ja iskreno sumnjam u autentičnost svih tih posvajanja. A jedan jako zanimljiv argument koji na neki način ojačava tu skepsu je nesklonost medija da u ovom istinu traže, da u ovom slučaju traže istinu. Svi novinari koji ste danas ovdje došli, imali ste 2 mjeseca, mogli ste otići u veleposlanstvo DR Kongo i niste čak morali ni otići, mogli ste upiti jednostavni poslat i pitati jesu li iz DR Konga moguća posvajanja, jesu li ovi državljani legalno posvojili djecu. U slučaju da je odgovor da, ti ljudi su legalno posvojili djecu, ja bi prvi stao u obranu tih ljudi, rekao bi ovdje sve čisto, ovdje nema nikakvog kršenja zakona, pustite te nedužne ljude van iz zatvora. Međutim, postavljam pitanje zašto nitko od vas nije htio otići u ambasadu DR Konga. Prije nego nastavim sa 2 kaznene prijave koje idu na račun saborske zastupnice Sandre Benčić i gospođe Višnje Ljubičić, reći ću samo ovaj detalj. Nakon moje kaznene prijave protiv te osmorke, krenula je istraga DORH-a, odnosno USKOK je uključen u cijeli predmet, češljaju se svi papiri o posvajanju. U tom trenutku Možemo šalje zahtjev za smjenom glavne državne odvjetnice Zlate Šipek Hrvoj. Ja pitam, zašto u trenutku kada se vrši istraga nad članovima političke stranke Možemo, koji su trenutno u zatvoru, još uvijek, iako im je odobrena jamčevina, zbog sumnje u trgovinu djecom, a bili su, to znamo sigurno, i zbog sumnje u krivotvorenje službenih isprava, zašto baš u tom trenutku kada istraga kreće, oni kažu gospođa Šipek mora otići. I ja ću stoga reći, dame i gospodo, možete varati neke ljude neko vrijeme, ali ta gluma vaša Možemo o borbi protiv kriminala, u nju više nitko ne vjeruje. Govorili ste da Bandić daje poslove pripuzu jer je kriminalac, a danas vi dajete iste poslove zbrinjavanja otpada tom pripuzu po puno većoj cijeni nego Bandić. Pa Tomaševiću, rekao si da ćeš u prvom mandatu zatvoriti Jakuševec. Pa koga ti više radiš budalom? Također, zanimljiva je promjena retorike ekipe iz Možemo. Prvo su govorili da ništa ne znaju o slučaju Zambija, kao mi te ljude ne poznamo. Pazite, Tomašević govori da ne pozna Novu Kraljevića, a susjed je njegov, živi 50 metara od njega i na istoj su listi za mjesni odbor. Potom govore ti ljudi sigurno nisu krivi, kako oni mogu tvrditi da nisu krivi, zar nije zabranjeno komentiranje postupaka u tijeku, potom tvrde
da su imali najbolje namjere. Kako se mijenja, jer sad su imali najbolje namjere. A sad Benčić govori u finišu, kaže možda su žrtve prijevare. Dame i gospoda, ako imate neka pitanja, slobodno pitajte, ja ću rado odgovoriti. I onda ću nastaviti sa konkretnim kaznenim prijavama na račun Višnje Ljubičić i Sandre Benčić, jer smatram da one u ovom slučaju pokušavaju spriječiti da se istina sazna. Ako ima neki novinar, slobodno. Može. Višnju Ljubičić sam pravobraniteljicu za ravnopravnost spolova prijavio zbog sumnje da je počinila kaznena djela lažnog prijavljivanja iz članka 304 kaznenog zakona i sprječavanja dokazivanja iz članka 306 kaznenog zakona. Smatram da je prvo kazneno djelo počinjeno iz razloga što je u svom javnom nastupu na RTL-u potvrdila da je predala kaznenu prijavu protiv mene, iako u mojoj prijavi zambijskim vlastima, kao i u poticanju drugih da prijave Noa Kraljević, nema elemenata ikakve mržnje ili nasilja prema optuženom za trgovinu djecom u Zambi, već isto ukazuje na to da postoji mogućnost da papiri o posvajanju maljetnog djeteta iz Konga nisu stečeni zakonitim putem. Budući da je Kraljević transrodna osoba, a takve u Kongu ne mogu posvajati djecu. Cilj je bio masovnim prijavljivanjem spriječiti mogućnost da zambijsko pravosuđe previdi taj detalj od presudne važnosti, ako je relevantan za kazneni postupak koji je u tijeku, budući da je isti optužen i za krivotvorenje službene isprave o posvajanju. Dužnost je svakoga tko ima saznanja o mogućem počinitelju kaznenog djela, a koja su relevantna za kazneni postupak u tijeku, ista prijaviti nadležnim vlastima, u ovom slučaju zambijskim. Time što smo to učinili, ne samo ja, nego i svi drugi koji su prijavili Novu Kraljevića, nismo počinili kazneno djelo, već pomogli u rasvjetljavanju slučaja koji već 2 mjeseca potresa Hrvatsku, ali i zambijsku javnost. Pritom nismo otkrili ikakav osoban ili privatan podatak, jer Kraljević ne samo da ne skriva svoju transrodnost, već je napravio i dokumentarni film o svojoj tranziciji pod nazivom Ja bi da to imam doma, iz čega proizlazi da se dotični tako javno i otvoreno deklarira. Upravo ta činjenica bode u oči zapravo je bila osnovni motiv za našu prijavu zambijskim vlastima. Jer kako je moguće da netko tko je transrodan zakonito posvaja djecu u državi gdje transrodne osobe ne mogu posvajati djecu? Također, sumnjam da je počinila i drugo kazneno djelo, članak 306, iz razloga što iz njenog nastupa na RTL-u jasno da je svrha njene kaznene prijave, kao i medijskih napada na mene, moje kažnjavanje, jer sam zambijskim vlastima u kaznenom postupku koji se vodi pred njihovim sudom dao relevantne podatke o optuženiku za kazneno djelo trgovine ljudima, te pozva i druge da učine isto. Kazneni zakon je jasan. Tko oteža dokazivanje prema pretpostavljenom svjedoku, a to smo svi mi koji imamo saznanje o relevantnom slučaju, u postupku pred sudom, kaznit će se kaznom zatvora od 1 do 8 godina zatvora. Svojim postupanjem, odnosno kaznenim prijavljivanjem mene, koji sam dao relevantna saznanja o mogućem počinitelju kaznenog djela u relevantnom kaznenom postupku, ona izravno vrši pritisak na mene jer sam dostavio sudu relevantne informacije i pozvao druge da učine isto. Time, po mom sudu, pokušava otežati dokazivanje kaznenog djela za koje sud tereti optuženika. Upravo zato kako bi se svjedoci zaštitili od pritisaka na njih s ciljem sprječavanja dokazivanja, je kazneno djelo otežavanje dokazivanja uvedeno u naš kazneni zakon. Zbog svega navedenog, opravdano sumnjam da su počinjena sva bitna obilježja tih kaznenih djela. Stoga predlažem da nadležno državno odvjetništvo hitno poduzme sve zakonom predviđene radnje i protiv osumnjičene pred nadležnim sudom pokrene kazneni postupak kako bi osumnjičena bila proglašena krivom i kažnjena po zakonu, a posljedično i što prije razriješena s dužnosti. Ovom prilikom najavljam da svi oni koji pokušavaju obeshrabriti svjedoke u ovom kaznenom postupku koji imaju saznanje i koji žele podijeliti, koji dižu kaznene prijave protiv ljudi kojima je stalo do zakonitosti cijelog postupka i istjerivanja pravde, da ću i njih prijaviti za kazneno djelo, odnosno zbog sumnje da su počinili kazneno djelo sprječavanja dokazivanja. A što se tiče gospođe Benčić, pazite, ona koristi nazive Drucker i Cinker.
Pazite, ona ljude koji svjedoče, daju iskaze u kaznenom postupku, naziva drukerima i cinkerima. Izgražava se nad time. Ma je li? Ma je li? Jasno je koji je cilj njenih javnih nastupa. Cilj je omogućiti, to jest spriječiti, da informacije koje su relevantne dopru do zambijskih vlasti, jer zna da bi ih te informacije mogle kompromitirati. I iz tog razloga sam i nju prijavio zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela sprečavanja dokazivanja. Ovo je prvo... Recite. Naravno. Ja sam podnio kaznenu prijavu protiv osmero osumnjičenika u DORH-u u Hrvatskoj, imenom i prezimenom. Također, još u prvom mjesecu, još ohoho vremena prije. Nema veze, to su, pazite, dva postupka su. Jedan je slučaj gdje ja njih prijavljujem zbog sumnje da su predali krivotvorene papire o posvajanju na sudu Hrvatskoj, a drugi je slučaj gdje ja zambijskoj policiji prijavljujem sumnju naknadno. Znači, ja nisam anoniman prijavitelj. Ja kad prijavljujem imenom i prezimenom. Imenom i prezimenom sam ih prijavio ovdje pravosuđu, imenom i prezimenom sam ih prijavio zambijskoj poziciji, ali nakon... Pazite, ako ljudi imaju posljedice zato jer su prekršili zakone neke zemlje, onda je red da oni odgovaraju za to. A reći ću još jednu misao. Ja sam tu prijavu dao nakon što su oni vraćeni iz aerodroma nazad u pritvor. Znači, ne prije nego su oni. Znači, ja nisam taj anonimni prijavitelj na kojeg oni sumnjaju. Ali me ta anonimna prijava potakla da ja imenom i prezimenom to prijavim, jer sam vidio da je zambijskom pravosuđu stalo do istine i stalo im je do toga da čuju istinu, dok se u Hrvatskoj istina, nažalost, gura po tepih. I pazite, da su članovi bilo koje druge političke stranke u zatvoru pod takvim ozbiljnim, monstruoznim optužbama, ja vam garantiram da se ovo ne bi zvao slučaj Zambija, nego afera Zambija. Ali budući da je Možemo platforma miljenik medija, onda tu nema govora o aferi, onda su oni, ne da nisu počinitelji, oni su žrtve cijele priče. Ili eventualno imali su nekakvo neznanje i tako dalje. Ako imate neko pitanje, slobodno pitajte još. Prostite, imate podatak što je sa tom djecom? Ko su ta djeca? Pazite ovu misao. Koji bi to savjestan roditelj? Ja pitam, koji bi to savjestan roditelj od vas? Djecu za koju tvrdi da su njegova, da je tu sve čisto, ostavio u Zambiji i krenuo put Hrvatske. To ja vas pitam. To ja vas pitam. Ali to se niko od vas ne pita. Nikoga ta, ni vi kinite da vas je briga za tu djecu. Pa koga vi lažete? Koga vi lažete, dame i gospodo? Ako imate još pitanja, slobodno pitajte. Recite, gospodine. Imate podatak, molim vas, da li je pokrenut postupak istražni protiv predsjednika i odgovornog suca u Zlataru, koji je izdavao... Gledajte, postoji pitanje još jedno. Ja sam objasnio da postoji sumnja da su svi ti dokumenti zapravo krivotvoreni o posvajanju iz Konga. I pitanje se postavlja, zašto su baš svi ti dokumenti, odnosno sva ta posvajanja, išla preko nekolicine hrvatskih sudova, iako ljudi koji su na te sudove išli nisu imali prebivalište u mjestu gdje su ti sudovi nadležni. Evo i drugo pitanje za sve vas, dame i gospodo. Kako je moguće da su ljudi koji nisu imali suglasnost Centra za socijalnu skrb da budu posvojitelji, došli na sud bez te suglasnosti da budu posvojitelji i posvojili djecu? Kako je to moguće? Je li moguće da zakoni ne vrijede za sve jednako i da Možemo ekipa može ono što nitko drugi ne može?
To su pitanja koja se moraju postaviti sudovima. Prijave DORH-u protiv svih posvajatelja iz Konga, djece iz Konga, svih sudaca koji su potvrđivali ta posvajanja i protiv ove pravobraniteljice za ravnopravnost spolova i Sandre Benčić sam predao danas u 11 sati ovdje u DORH-u, te sam zatražio razgovor sa glavnom državnom odvjetnicom, jer znam da je ovo velik slučaj. Ovdje je, jasno je da je vrhuška politička upetljana u ovo, jer inače ne bi toliko militantni bili u njihovoj obrani. Jasno je da mediji koji grčevito njih brane i koji, pazite sad ovo, svaki dan u medijima nastupa neki drugi posvojitelj djece iz Konga i tvrdi sve je bilo po zakonu, posvajanja su zakonita. Čekaj čovječe, ako su posvajanja zakonita, ako papiri nisu sporni o posvajanju, pa čemu potreba da ti svaki dan uvjeravaš sve druge da je to čisto? Gospođo, zamislite da vi prozovete mene, samo sekundu, zamislite gospođo da vi prozovete mene da ja javno da sam peder i kažete Pernar je peder. Pa jel bi imao potrebu ići na svaku televiziju u Hrvatskoj govoriti ja nisam peder, ja nisam peder, ja nisam peder. Pa ne bi imao tu potrebu, jer ako je optužba lažna, nema smisla da se čovjek od nje brani. To je luda priča. Zašto ne pitate profesora obiteljskog prava? I još jedna stvar, još jedna stvar. Ja ne želim ovdje prejudicirati. E, samo sekundu, gospođo, molim. Ja ne tvrdim da je itko od osumnjičenih i ljudi koje sam ja prijavio kriv. Ja to ne mogu tvrditi jer mi to objektivno ne znamo. Ali da je sumnja opravdana i da se stvari u ovom predmetu pokušavaju zataškati, to je činjenica. Ako imate još koje pitanje, slobodno pitajte. Recite, znači, gospodine. Evo, volio bih čuti zašto, znači, ako je sve u redu i ako je to čisto posvojenje, zašto se, znači, po gradu Zagrebu špekulira sa ogromnim ciframa eura, desetke tisuća, koje su potrebni da bi uopće se došlo do posvojenja. Znači, pazite ovako. Možda je sve zakonito, ali zašto je USKOK uskočio ovaj predmet? Ako nema kriminala i korupcije, zašto USKOK sada češlja sva ta posvajanja? Oni će reći, naravno, da je svako nedužan dok se ne dokaže suprotno. Ali, kad se radi o političkim opcijama koje su oponenti tih istih medija koji štite i guraju Možemo, onda su svi ti ljudi krivi dok se ne dokaže suprotno. Onda je Ivan Pernar kriminalac, onda je Ivan Pernar ovakav i onakav. I što je najniže od svih medija, ću navesti, ovo je jako bitan detalj. Svi mediji, umjesto da uđu u konkretnu raspravu o konkretnom slučaju sa argumentima, šta rade? Napadaju na osobnoj razini mene. Pernar je ovakav, Pernar je onakav. Zovu me štakorom, gnjidom, moralnom ponornicom. To su strašne uvrede, drukerom, cinkerom, da ne nabrajam. Dame i gospodo, znate zašto napadate mene? Pa zato jer nemate argumenata. Da imate argumenata, ušli bi argumentiranu raspravu. Ali budući da nemate argumenata, vi želite skrenuti fokus sa rasprave na mene. Ali ja vam kažem, čak i da ja jesam babaroga, čak i da ja jesam najgori čovjek na svijetu, kakve to veze ima s ovim predmetnim slučajem i optužbama koje se stavljaju na teret? Recite, gospodine. Pazite, zataškavanje ide do samog vrha. Vi ste vidjeli situaciju gdje se zapravo urgira na Ministarstvo vanjskih poslova da izvrši pritisak na zambijsko pravosuđe. I ja govorim Grlić Radmanu ovog trenutka, javno i otvoreno. Ako ćeš vršiti pritisak na zambijsko pravosuđe da se te ljude pusti van, sa svoje pozicije ministra vanjskih poslova, prijavit ću i tebe zbog sumnje na trgovinu utjecajem. I također zbog sumnje na ometanje ovog kaznenog postupka, odnosno zbog sumnje na sprječavanje dokazivanja. Gospodine Radman, Grlić Radman, vama ovo ne treba. Pustite Možemovce da potonu u vlastitim muljažama. Nemojte se petljati u ovu aferu, vi možete izaći čisti iz ovoga. Pustite Možemovce, neka se brane, neka lažu, ko onaj Tomašević koji tvrdi da ne zna Novu Kraljevića, na fejsu mu srče kašalje i susjedi su. Pustite ih, neka lažu, neka muljaju. To nije vaš problem. Ovo vam je prilika
da pokažete pred cijelom javnosti kakva je ta Možemo ekipa. Recite. Pitanje od medija također nitko ne postavlja gdje su, gdje su sada sva ta djeca, ali ono što je najstrašnije je to da mi danas, nakon ovih kaznenih prijava, više ne sumnjamo u vjerodostojnost samo posvajanja ovih četvero djece koji su trenutno u Zambiji, nego sve djece posvojene iz DR Konga. I to sve zahvaljujući odlasku u ambasadu DR Kongo. Pozivam sve medije, ako vam je stalo do istine, I do djece. Do djece. Lako možete dokazati da je ovdje sve čisto i jasno jednostavnim odlaskom u ambasadu DR Konga ili slanjem upita. Imate li još koje pitanje, gospodo novinari? Ako nema, ja prepuštam gospodinu Vrankoviću da nastavi. Da, evo ja... Možete ispričati sve o kaznenim prijavama. U redu. Mene je gospodin Pernar jučer pozvao da vam tu dođem reći da sam ja 10 dana prije već prijavio dakle, nepoznate počinitelje suce koji su zapravo najodgovorniji. Cijeli problem je nastao oko tih posvojenja iz Konga zbog toga jer su naši ljudi znali da kod nas će svi lažni dokumenti biti ovjereni. Imate podatak od samog predsjednika Vrhovnog suda da je od 16 sudova koji su bili u tim predmetima 15 potvrdilo lažne dokumente, a samo jedan nije. To je jako važno zbog toga jer to potvrđuje da je Hrvatska 126. po pravosuđu na svijetu iza Zambije. Zambija je 117. i malo ispred Konga, Kongo je 134. Dakle, kada naši suci ne bi radili sustavno nezakonito, znači 95% predmeta se kod nas rješava nezakonito, to nisu samo moji podaci, imate gospodina Branka Buljana, googlajte pa ćete vidjeti, to je vlasnik trajektne Luke Split i Imex banke, on isto ima dokaze, ja imam dokaze, imam desetke objavljenih predmeta, dakle... Evo, gospodine Vrankovići, ovaj transparent sve govori upravo to o radu hrvatskog pravosuđa. Dalje ne morate uopće puno raspravljati. Dakle, upravo to, evo, radi se o tome da ako vi prijavite suca za očiti kriminal, od 5.500 prijava godišnje, samo 5 ili 7 će uopće biti poslano na DSV, zbog toga jer predsjednici sudova u pravilu uopće ne odgovaraju na stegovne prijave, zato sam ja ove suce, dakle, koji su sve ovo radili, dakle, sa ovih 16 sudova prijavio prije svega stegovno, a onda i kazneno. Zbog toga, to su nemoralni ljudi, zbog toga jer se vidi, mi smo se sad osramotili međunarodno, vidi se da vladavina prava je u Hrvatskoj loš vic i da smo mi doista, ali doista, na razini... siromišnih zemalja Afrike po pravosuđu. Samo sam htio jednu bitnu misao reći. Stalno se govori o Hrvatima nekakvim koji su optuženi. Da se Hrvatska tu mora angažirati. Zašto se identificira te ljude optužene za ta gnjusna kaznena djela sa svima nama? Zašto bi država morala stajati iza takvih optuženika? Time se zapravo, po mom sudu, bruka javna, i to u svjetskim medijima, sa par pojedinaca baca na sve Hrvate. Ja ne stojim iza tih ljudi koji su tamo. Evo, samo da dovršim misao. Dakle, ukoliko gospodin Dobronić, za kojeg sam ja rekao, ja sam razgovarao s njim 24.11.2021. I on je meni rekao, ja imam njegovu vizitku, mogu to dokazati, on mi je rekao da on neće riješiti ništa osim Švicarca. To je stavljao je ljude u neravnopravan položaj žrtve pravosuđa i na kraju smo vidjeli da nije riješio ni Švicarac. Ja sam bio 12.12.21. rekao da će on biti gori od Đure Sese i ja stojim iza toga da će on sada braniti i time će napraviti enormnu štetu Hrvatskoj zbog toga jer će nas svi gledati kao državu kriminala, što mi de facto i de jure čak jesmo i bit ćemo i de jure presudom u Zambiji. Dakle, ja imam saznanja i dokaze o kaznenim djelima preko 60 sudaca. U mojim predmetima ovdje još 50 sudaca. Gospodin Vrakovic, htio bi jednu misao samo reći. Ovo je jako bitna misao. Recite mi vi, kako je moguće da osoba koja nema suglasnost hrvatskih vlasti da bude posvojitelj, posvoji djecu iz države u kojoj nikad nije kročila nogom i nikad bila? To vi meni objasnite.
Kako je to moguće zakonito? I onda to legalizira posvajanje u Hrvatskoj. Ko je tu djecu prebacio preko granice? Za koji novac? Kome su oni i šta platili? To su pitanja koja se moraju početi postavljati od hrvatskih medija, ako je hrvatskim medijima stalo do istine. Ali nažalost, u hrvatskim medijima se stigmatizira i baca blato. Ne na one koji su trenutno u zatvoru sa teškim optužnicama, nego na osobu koja postavlja prava pitanja. Ali prava pitanja za prava pitanja u Hrvatskoj, vi ne da nećete dobiti lovorike i nagradu, nego ćete dobiti kaznenu prijavu i progon. To su metode zastrašivanja u Hrvatskoj. I to nije samo poruka meni, nego i svima drugima koji će imati hrabrosti javno progovoriti. Evo, samo još jedna završna misao. Ja sam tu došao zbog toga jer me gospodin Pernar pozvao, ali drugi razlog je bio da to što je napravio on i što, to što sam napravio ja, to je trebao napraviti svaki građanin Republike Hrvatske, ne po mojoj interpretaciji, nego po zakonu. Radi se o toliko teškim kaznenim djelima da postoji, dakle, zakonska odgovornost, i ovo što sam ja prijavio, to je mogao napraviti svako. Dakle, ja sam fotokopirao izjave predsjednika HHO-a Ivana Zvonimira Čička, bivšeg suca Mislava Kolakušića, doktorice Vesne Vučemilović, pravnika magistra Željka Sačića, Željke Markić, profesora Nerada Hlače i profesorice Dubravke Hrabar. Dakle, ti ljudi su rekli, ja sam se sad ograničio na suce, da su suci radili kaznena djela. Znači, 7 vrhunskih pravnika i stručnjaka je to reklo, i kao da su rekli u bunar, i kao da je to... Dakle, ako hoćemo opstati, morat ćemo postati pravna država, inače će nam se zapravo svi smijati kao što nam se i smiju, inače ćemo naprosto nestati. Jer ne može se živjeti na ovaj način da naprosto ne postoji nikakva pravna sigurnost kod nas. Mislim da je to sve apsurdno i besmisleno ako zakon Demokratske Republike Kongo izreći za zabranjuje posvajanja, onda je to otmica djece. Tako je, bravo, gospodine. Ali evo, sam bi ja postavio jedno pitanje novinarima, jer vi ste nama u biti najveći problem. Znači, zašto ste vi sada se skoncentrirali na to da diskreditirate ovo što je Pernar napravio, što je čisto razotkrivanje kriminala, i to teško, umjesto da ste krenuli kopati šta to radi ta ekipa koja je otišla u boroletama u Afriku. Pazite, u crnu Afriku otići tako i onda se još čudi što si uhapšen. Slobodno bi reći što hoće. Ovo mi je sasvim dosta. Evo, ljudi dragi, ako je to sve, ako pitanja, je li moguće da vi nemate ni jedno pitanje? Ja imam pitanje. Recite, gospođo. Gospodin Pernar, mladi gospodin Pernar, vi ste otac djeteta kojeg ste godinama skrivali. Nisam ga skrivo. Dobro, pa nek pita žena. Javno sam govorio. Naknadno ste rekli. Vi ste bili u Saboru, svi smo vam aplaudirali, ali ne vašem cirkusu koji ste radili, nego onda kad ste postavljali prava pitanja. Moje pitanje je sada, da li je ovo predstava da vi ponovno dođete na saborsku plaću, da ponovno dođete u Sabor... Gospođo, umjesto da se branim, reći ću, da, ovo je predstava, ovo je sve nebitno, ali sud će vam pokazati jesu li ovo nebitne teme ili ne. Ja smatram da će državno odvjetništvo pokazati svoje pravo rijeke. Neka institucije... I institucije rade svoj posao. Ali zanimljivo je da kad se radi u drugim predmetima, tada mediji govore da institucije moraju raditi svoj posao, a sad govore treba te ljude pustiti van i osloboditi sve. Jel imate još pitanja? Hvala vama. Vi mislite da je pravosuđe u Hrvatskoj bolje od...